Bosna i Hercegovina pod kontrolom je militantnog islama, te njome upravljaju ljudi povezani sa Iranom i terorističkim organizacijama. Navodna je i neslužbena izjava predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović tokom službene posjete Izraelu. Nakon brojnih oštrih reakcija iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, oglasila se i predsjednica susjedne zemlje koja je demantirala navode novinarke Jerusalem Posta, kazavši da ne zna kako je došlo do te izjave obzirom da nije razgovarala sa novinarima mimo službenih preskonferencija. No nakon svih optužbi koje su na njen račun stigle iz naše zemlje, ipak je kazala kako je vrijeme da se razmisli o odnosima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. To su komentari na komentare jedne novinarke koja je to napisala. Ponavljam, to nisam rekla. A ove žestoke reakcije koje čak uspoređuju Hrvatsku s fašizmom ili fašističkom državom u potpunosti odbacuje, mislim, to je totalni nonsens, o tome neću govoriti. Definitivno došlo je vrijeme da se malo porazmisli o odnosima između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Mi bismo trebali razgovarati o suradnji, o tome kako rješavati zajednička pitanja i prijetnje koje se očito javljaju ponovno na našem prostoru i kako možemo jedni drugima pomoći u rješavanju tih problema, a s druge strane Hrvatska je tu i Hrvatska ostaje spremnom pomoći bilo kojoj susjednoj državi, uključujući i Bosni i Hercegovini, u procesu reformi i svemu ostalome što treba ispuniti kako bi što prije postali članicom Europske unije. Predsjedavajući predsjedništva Željko Komšić optužio je hrvatsku predsjednicu za zlonamjeran odnos prema Bosni i Hercegovini i zaključio kako u pozadini takvih izjava može biti samo namjera da se naruši ugled Bosne i Hercegovine i dovede u pitanje njezin opstanak, dok je član predsjedništva Šefik Džaferović istakao da predsjednicina izjava predstavlja gnusne optužbe koje nisu potkrepljene nikakvim dokazima. Žao mi je što predsjednica Hrvatske i dalje nastavlja sa propagandnim aktivnostima na štetu Bosne i Hercegovine, iznoseći brutalne neistine. Međutim, čini se da kada je riječ o tim podvalama, to nije izuzetak, nego pravilo u ophođenju Grabar-Kitarović prema Bosni i Hercegovini. Ona je nestabilna, a ne Bosna i Hercegovina. Izjave predsjednice Republike Hrvatske predstavljaju isti onaj propagandni vokabular kojim su se služili osuđeni ratni zločinci i rukovodioci tzv. Herceg Bosne kada su pokušavali pravdati monstruozne zločine koje su učinili nad Bošnjacima. Grabar-Kitarović je na ovaj način dala podršku toj politici udruženog zločinačkog poduhvata koja je pravi izvor nestabilnosti i potkopavanja mira u regionu. Proizvoljne i zlonamjerne optužbe koje je iznijela predsjednica Republike Hrvatske predstavljaju izraz njene sve izraženije islamofobne politike prema BiH i Bošnjacima, koja se temelji na ideji etničke i vjerske supremacije i ima elemente fašizma, navodi se u saopćenju Stranke demokratske akcije. Socijaldemokratska partija BiH je pozvala predsjednicu Republike Hrvatske da prestane sa iznošenjem neistinitih i uvredljivih tvrdnji o stanju u Bosni i Hercegovini, dok je iz Saveza za bolju budućnost navedeno kako je izjava predsjednice neshvatljiva, potpuno nepotrebna i netačna tvrdnja kako bi se naša zemlja pretvorila u novu političku metu. Kao dobar susjed, Hrvatska ovo ne smije činiti narodu nad kojim je počinjen genocid. Ovako teške uvrede ne može niko pravdati očiglednom predizbornom kampanjom, jer Kitarovićka već nekoliko puta pokušava da se paternalistički ponaša prema Bosni i Hercegovini. Inače, Jerusalem Post jučer je donio tekst o posjetu Izraelu hrvatske predsjednice. Prenio je i detalje sa zatvorenog sastanka Grabar-Kitarović i izraelskog kolege Ruvena Rivlina. Govoreći o Bosni i Hercegovini, kako piše Jerusalem Post, rekla je da je vrlo nestabilna i da su je preuzeli ljudi koji imaju vezu sa iranskim i terorističkim organizacijama. Hrvatski ministri nisu željeli komentirati navodnu spornu izjavu. Uoči sastanka užeg kabineta vlade, ministar energetike Tomislav Ćorić je kazao da ne može komentirati nešto što nije čuo, a bez komentara je i ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman.